Poštovane dame i gospodo, dragi partneri i prijatelji, sudionici Krominog kongresa menadžera, srdačno vas pozdravljam ispred partnera skupa Hrvatske gospodarske komore i moje ime, dakle, reći ću na početku, i to je moje prirodno okruženje jer sam cijeli život proveo kao jedan od vas do zadnjih, nekakvih 5-6 godina. Zadovoljstvo mi je što se ovaj susret poslovne zajednice u Hrvatskoj, za razliku od onih održanih proteklih godina, odvija u ipak manje dramatičnim geopolitičkim okolnostima. Promjene i preslagivanje u proteklom razdoblju donijeli su nam novu poziciju i priliku da ojačamo i ekonomski i politički. Hrvatsko je gospodarstvo danas znatno otpornije nego prije. Solidno smo iskoristili 10 godina članstva u Europskoj uniji. U tom razdoblju vrijednost izvoza proizvoda i usluga je udvostručena, investicijsko okruženje je postalo ipak povoljnije. Aktualni izazov je inflacija koja se ustalila na neugodno visokim razinama i koja negativno utječe na domaće i europsko gospodarstvo. Ostaje naglašena neizvjesnost kamatnih stopa koje rastu, zaoštravaju se uvjeti kreditiranja, a u zadnjih nekoliko mjeseci vidljiva je i stagnacija kreditiranja poduzeća. Tu je i problem energenata, od visokih cijena do njihovih problematičnih tržišta i dijelom nedostatnosti. Tržište se polako stabilizira, ali to još nije dovoljno i veliko je pitanje hoćemo li se ikad s cijenom energenata vratiti na prijašnje razine. Kao što je to bilo na vrhuncu krize, i u budućnosti će Hrvatska u velikoj mjeri dijeliti energetsku sudbinu Europe. Što nam preostaje nego po tom pitanju što možemo sami učiniti, a to je jačati energetski potencijal obnovljivih izvora energije. Ne umanjujući oprez vezano za inflaciju i moguće usporavanje gospodarstva, složit ćete se da je nedostatak radne snage najveći izazov s kojim se danas suočavaju poduzetnici. Trebamo se što bolje pozicionirati na tržištima s kojih radnici dolaze, ali i raditi na migracijskoj i integracijskoj politici. Hrvatska se polako pretvara iz iseljeničke zemlje u useljeničku zemlju. Trebamo jasno definirati svoju ulogu i preuzeti odgovornost za provedbu složenog procesa integracije tih ljudi. Kako bi se ublažio problem nedostatka radnika, važno je i kvalitetno povezivanje gospodarstva i znanstvene zajednice, odnosno obrazovnog sustava, i dakle što je svima, što nam je puna usta su nam dugo priče, a naravno pred nama je i ono da probamo čim više tih iseljenih Hrvata u zadnjih nekoliko godina, koji su, to svi vidimo jer već danas svi zapošljavate dio ljudi, neusporediva da li radna snaga, da li viša inženjerska snaga, da li i dio menadžmenta eventualno. U vremenima brzih promjena trebamo pokazati prilagodljivost i agilnost. Prihvaćanje, implementacija novih tehnologija ključni su za povećanje konkurentnosti kako pojedinačnih tvrtki, tako i europskog gospodarstva u cjelini. Naravno, do 2029. možemo iskoristiti čak 25 milijarde eura iz fondova Europske unije, od čega je više od polovice namijenjeno ulaganjima u digitalno i zeleno. Ali, dakle, i taj novac moramo gledati da ga utrošimo ono gdje će se novac vratiti. Za provedbu digitalne transformacije ključni su ljudi. Oni su ti koji trebaju napraviti zaokret. Upravo je zato uloga vas lidera budućnosti i lidera u budućnosti važnije nego ikad ranije. Neka ovaj susret poslovne zajednice bude prilika za umrežavanje, razmjenu kvalitetnih ideja s ciljem prijenosa znanja i iskustva. Upravo u tom procesu Kroma ima važnu ulogu kao i u prepoznavanju i nagrađivanju i stimulaciji, barem u tom dijelu, najboljih među vama. Na kraju iskoristio bih priliku, zahvalio se organizatorima i čestitao na iznimno zanimljivom i dobrom programu ovog godišnjeg kongresa. Želim puno uspjeha u daljnjem radu, kvalitetne razgovore te ugodan boravak svima ovdje u našoj Opatiji. Hvala svima.